Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Nastavljaju se ulaganja u predškolski odgoj u gradu Valpovu. Uoči Božića u gradsku je upravu iz Ministarstva znanosti i obrazovanja stigla obavijest o prihvaćanju projektnih prijedloga za dogradnju i opremanje zgrade dječjeg vrtića u Valpovu i područnog vrtića u Ladimirevcima. Za to je ukupno gradu odobreno 1 milijun eura bespovratnih sredstava, a financirat će se iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Početkom godine potpisujemo ugovor pa raspisujemo javnu nabavu. Do proljeća vjerujem da ćemo početi sa radovima. Nadam se da će sve proteći u najboljem mogućem redu. Znači, u Valpovačkom parku imamo matični vrtić, on će se proširivati. 4 nove skupine ćemo dobiti i kao što sam rekao, biti, vjerujem da će svi roditelji konačno biti zadovoljni. Naime, grad Valpo već duži niz godina muči nedostatak vrtićkog kapaciteta i ovo je ono na čemu radimo. Znači, ne samo da razvijamo predškolski odgoj, već općenito razvijamo kvalitetu života u našem gradu. Još jedan važan korak za poboljšanje položaja pripadnika romske nacionalne manjine u Baranji učinjen je u Belom Manastiru. Svečano je naime otvoren novi moderni društveni dom Roma, a koji će pružati i usluge dječjeg vrtića za romsku djecu, te biti prostor za druženje i njegovanje romske kulture i običaja. Ne samo ovaj društveni dom, nego svi društveni domovi u Republici Hrvatskoj imamo, koji ćemo raditi po programu Ministarstva znanosti i obrazovanja, a to jest radimo na tome da recimo pred škole budu 2 godine, a ćemo uvesti isto tako igraonice za djecu od 3 do 5 godina. Znači, to nam je jako bitno, jer pred škola i vrtići su jako, jako bitni za pripadnike romske zajednice. Financiranje je išlo sufinanciranje od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije preko 600.000 kuna, a Savez Roma Kalisara, kojim se ovim putem naravno zahvaljujem, je putem vlade investirao 1,3 milijuna kuna. Tako da sva investicija zajedno sa komunalijama koje je grad Beli Manastir darovao, kao i ovo zemljište, i plus dodatni dio troškova, dovela je do toga da evo imamo danas jedan prekrasan objekt. Da se trud i rad isplate, uvjerilo se 32 osječkih učenika i 52 studenata koji su dobili stipendije grada Osijeka. Iz grada ističu kako su i prvi koji dijele poduzetničku stipendiju, a posebno nagrađuju i najbolje maturante. Učenici i studenti ne skrivaju zadovoljstvo dobivenim stipendijama, koje bi im trebale olakšati osnovne životne troškove. Ovo mi je zapravo 4. godina zaredom da sam uspjela dobiti stipendiju. Puno mi znači, naravno, kao svakom studentu, pogotovo u ovoj ekonomiji danas, jako nam puno znači bilo kakva financijska podrška od grada, a trošim je, pa iskreno baš i ne trošim, osim na režije za stan i slično, i većina toga ode ipak u štednju. Kada govorimo o studentskim stipendijama, govorimo o 1600 evra godišnje stipendija, a kada govorimo o učeničkim, govorimo o 800 evra godišnje stipendija. Grad Osijek, ne samo kroz ovaj program, nego i kroz mnogobrojne druge programe, stipendira svoje najbolje i učenike i studente, pa tako za najboljih 50 maturanata, gdje smo jedini grad, osiguravamo besplatan vozački ispit u vrijednosti od 50.000 eura. Stolni tenis je sport s bogatom i dugom tradicijom u Osijeku, a nositelj kvalitete Superligaš Vodovod Osijek imao je iza sebe uspješnu godinu. Bilo je dosta promjena početkom ove godine, pa i turbulencija s ekipom seniora, gdje su se posložili u klubu i izborili rezultatski cilj u Superligi. Osijek je organizirao i 2 velika europska natjecanja, što je samo bio dokaz kako imaju uvjete s dvoranom Gradski vrt, ali i kako je Osijek važan centar ovog sporta u Hrvatskoj. Klub će organizirati i besplatan kamp za sve dječake i djevojčice od 2. do 5. siječnja u dvorani Gradski vrt, što se odnosi na one od 6 do 8 godina starosti. Cilj našeg kluba je da što više igrača bude iz
domaćih igrača iz Osijeka. Mi sad imamo, sad smo u situaciji da imamo našeg Baneka koji je Osječanin i našeg Frana Mihaljevića koji je Osječanin, a radi u Zagrebu. Znači, naš cilj u budućnosti je rad s mladima, da te mlade dignemo, naučimo, treniramo, da oni danas sutra mogu igrati u Super Ligi, a da bi došli do Super Lige da odigraju u kadetskoj i juniorskoj reprezentaciji. Znači, to nam je cilj i to će nam biti naglasak. Stigli smo do prognoze vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano. Vjetar većinom slab, jugozapadni i južni. Jutarnja temperatura će se kretati između 3 i 7, a najviša dnevna od 12 do 15 Celzijevih stupnjeva. I na Silvestrovo u nedjelju će biti djelomično sunčano i toplo. Puhat će slab do umjeren vjetar južnih smjerova. Temperatura ujutro bit će od 2 do 6, a danju od 12 do 15 Celzijevih stupnjeva. U novogodišnjoj noći će se naoblačiti, ali će ostati većinom suho. Vjetar će biti slab do umjeren južnih smjerova, a temperatura između 7 i 11 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.